izbora, on kaže da je prijedni partij nekako bio Most. Da li se već raspravlja o tome? Dakle, evo, mogu reći ovdje ekskluzivno, još niste dobili poziv, ali u ponedjeljak u 9.30 u novinarskom domu predstavljamo svoju programsku deklaraciju, dakle i proslavljamo 10 godina svoga postojanja. Niti jedna politička opcija izvan HDZ-a i SDP-a nije uspjela toliko dugo biti etablirana politička snaga na političkoj sceni i samostalno usto izlaziti na izbore. Dakle, ne govorim o ovim strankama HSLS, HSS koji se uvijek nekome prikrpaju, nego govorim o političkoj stranci koja je svaki put izašla na izbore sama i ostvarila značajan uspjeh. Predstavit ćemo, jasno ćemo definirati svoje vrijednosti. Nema politike, posebno nacionalne politike bez vrijednosti. To ćemo učiniti u ponedjeljak i jasno ćemo reći koji ćemo se temama baviti u narednom periodu. Kroz idućih 6 mjeseci namjeravamo predstaviti kandidata za premijera, a onda ćemo vidjeti, dakle, nastavno na ovo što su rekle kolege, s kim možemo, s kojim manjim strankama po određenim izbornim jedinicama ostvariti nekakve političke saveze. Ali uvjeren sam da s obzirom na kvalitetu naših kandidata, da će naš kandidat za premijera i samim time politički savez i blok koji ćemo okupiti biti najsnažnija alternativa Andreju Plenkoviću i HDZ-u, jer vidimo da se ova nesposobna ljevica prosula potpuno i na Zagrebu, ali ne samo to, na svim ključnim pitanjima su držali ljestve HDZ-u od epidemioloških mjera do uvođenja eura.